Rečem, Oče, došlo je čas proslavi Sina svega, da i Sin Tvoj proslavi Tebe, kao što si mu dao vlast nad svakim tijelom, na svemu što si mu dao dobrim život vječni. A ovo je vječni život da poznaju Tebe jednog istinitog Boga i koga si postoji Isusa Hrista. Ja Te prosim na zemlji djelo svrši koje si mi dao da izvršim. I sada proslavi Ti mene, Oče, u Tebi samo slavom koju ima dok u Tebi prije nego svijet posaden. Javi ime Tvoje ljudima koje si mi dao od svijeta, koje je Tvoje bijavu pa si meni dao. I Tvoju su riječ održali, sada razumiješ da je sve što si mi dao od Tebe. Jer riječi koje si mi dao sam njima i onim primiše i poznaše zajedno za od Tebe iziđu i vjeruješ da me Ti posla. Jer se za njih molim, ne molim se za svijet, nego za one koje si mi dao jer su Tvoji. I sve moje Tvoje i Tvoje moje, proslavio sam se u njima i više nisam u svijetu, oni su u svijetu i ja dolazim Tebi. Oče sveti, sačuvaj